Čini se da traži okolo Jindera Mahala. Da, apsolutno nema pitanja koga on to traži. Evo, pitao je ovdje, je li netko vidio Jindera Mahala? Znamo da gdje je Jinder Mahal, tu je Sunil Singh. Opa, evo ga, spazio ga, ali nadam se, opa! Kako je prodao suradnika. Indijac je taj sad koji je uspio prvi napasti Reisa prije nego što se ovaj snašao. Kakva greška ovdje velikog psa. On je taj koji dobiva batine, čini se, a htio je kazniti i osvetiti se Jinderu Mahalu. Da, Indijac je bio spremniji. Ovo je borba bez sudaca, znači bez pravila. Ovdje se može dogoditi svašta. Ali vraćao se ovdje Roman Reigns, uspio je okrenuti stvari kako se brzo mijenja akcija. Sada ga je zabio u ovaj stol za catering. Znamo da Jindera Mahala večeras u glavnoj borbi večeri čeka trostruki obračun i Bobby Lashley mislim da nakon ovakvog prebijanja neće biti u stanju uopće dići se, a kamoli ući u borilište. Da, planovi Kurta Angla su poremećeni, to svakako. Sada ga je kolicima ovdje nabio, ali snašao se. Jinder Mahal uspio je pobjeći, evo ga, završio je nekako na pozornici. Kakva desnica u zube Romana Reignsa, no nije gotov. Veliki pas sprema se za konačni obračun. Superman punch, što je to? To je nešto što će onesposobiti i Maharadžu. Gdje je osiguranje, gdje su ljudi iz WWE, evo ga, baš kad sam se pitao, evo nam Kurta Angla kao i obično kasni, baš kao i suci i ovi ljudi iz WWE-a pokušavaju sada obuzdati Romana Reignsa, smiriti ga, no mislim da je šteta već počinjena. Treba vidjeti u kakvom je uopće zdravstvenom stanju nakon ovog prebijanja Jinder Mahal. Ono što mogu primijetiti je da sigurno nije spreman za nastavak borbe. Večerašnja prva epizoda je gotova za meč protiv Bobija Lashleya i Eliasa. Mislim da jest. Ipak gledat ćemo taj trostruki obračun, main event priredbe ovdje u Londonu. Uz njega i Sunil Singh koji mu asistira kao i obično. Malo po malo ide. Što se sada dogodilo? O moj Bože, pa ovo je za zatvor. Je li ovaj čovjek normalan? Drugi puta večeras mislim da mu slijedi suspenzija ili diskvalifikacija. Ovo je bilo stvarno nepotrebno. Ovo je taj bijes koji pokreće Romana Reignsa. Replay. Priredbe ovdje u Londonu. Uz njega i Sunil Singh koji mu asistira kao i obično. Malo po malo ide. Što se sada dogodilo? O moj Bože, pa ovo je za zatvor. Je li ovaj čovjek normalan? Drugi puta večeras mislim da mu slijedi suspenzija ili diskvalifikacija. Ovo je bilo